Poštovani gledatelji, dragi Hrvati diljem svijeta, srdačno vas pozdravljam u emisiji Slika Hrvatske najavljuje. Konačno je ljetna stanka iza nas. Svi smo jedva čekali jesen kako bismo vam mogli ponuditi bolji program, prekinuti ljetne reprize, ali i ponovno se družiti s vama. Prava je šteta da ljeti nemamo ni montaže ni termine studija. Rado bismo i tada bili uz vas kao i tijekom cijele godine. Ali o tome malo kasnije. Dobrodošli u prvu emisiju ove sezone u kojoj imamo i gosta. Evo nekoliko riječi o njemu. On je hrvatski iseljenik, nadamo se budući povratnik, jedan od trojice vodećih znanstvenika u svijetu danas, fizičar, izumitelj i član tima za energetiku američkog predsjednika Baracka Obame. Iskoristili smo njegov boravak ovdje u domovini i pozvali ga u Sliku Hrvatske. S nama je profesor dr. Davor Pavuna. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan i hvala na pozivu. Ukratko sam vas predstavila, ali evo još nekoliko podataka vezanih uz vašu karijeru. Autor ste 150 znanstvenih radova i udžbenika. Nazivaju vas pionirom zelene energetike. Savjetnik ste ministarstava u Americi i Kini te korporacija u Irskoj, Njemačkoj, Francuskoj, Južnoj Koreji, Engleskoj i Hrvatskoj. Predajete kao gostujući profesor u Parizu, Španjolskoj, Indiji, Australiji. Vaša su znanstvena dostignuća u samom svjetskom vrhu. Doktore Pavuna, je li to sve? Ba nije. I među inima imam i odličje Danice Hrvatske sa likom Nikole Tesle i priznanja u Francuskoj, Engleskoj i sad neki dan i u Hercegovini i puno toga više. Ali imate sve na internetu. Naša inozemna Hrvatska je osvješćena i svi će to lako naći na internetu, prema tome to u redu. Nekoliko i privatnih podataka. U Švicarskoj živite već više od 30 godina. Oženjeni ste... 23 u Švicarskoj, 32 izvan Hrvatske. 32 izvan Hrvatske. Oženjeni ste, imate dvoje djece. Doktore Pavuna, kakvo je vaše viđenje Hrvatske i hrvatskog iseljeništva danas i kako bi ta slika trebala izgledati sutra? Ova Hrvatska ovdje, matica zemlja, je jako loša. To je jedan postboljševizam koji vode mediokriteti. Mi, kompletna inozemna Hrvatska, smo dramatično razočarani. Nije nikakva tajna da bi Hrvatska kao Izrael trebao biti jedno tijelo, jedan duh. Jer to je raseljena Hrvatska. Nju je UDBA raseljavala, nas su raseljavali boljševici koji su ovdje vladali. Šta se desilo? Isfinancirali smo Domovinski rat da se obranimo od one Sotone Miloševića. Pobjedili smo svoj Hrvati pobjednici. A šta nam se desilo? Sve su nam preuzeli de facto oni isti boljševički menadžeri. To kvazi menadžeri. I dođete danas u Hrvatsku i šta vidite? Pogledajte kandidate za predsjednika. Neću komentirati, pitat ćete mi onako poslije. A gdje nam je zajedništvo? Gdje nam je ljubav? Vidite, sadašnji predsjednik čak i crkvu kritizira i simbole križa. A zar vi ste da bi mi preživjeli stoljeće kao Hrvati da ne bi bilo Isusa Krista i milosti Božje? Pa mi smo Božja bića, to je fundament i bit. I to mi pobjednici Hrvati. Prema tome mi smo drastično, svi, od Australije, Novog Zelanda, Kanade, Njemačke, Švicarske, Amerike, svi smo razočarani sa ovom Hrvatskom sada. I to kažem javno u kameru. U ime svih Hrvata planeta. A kako je onda vaše viđenje Hrvatske i hrvatskog iseljeništva sutra? Kako bi to trebalo izgledati? Bitno bolje. Mora biti bazirano na znanju. Jer ovo su boljševici. Boljševici rade mediokritete. Znači, druga klasa bira treću klasu. Samo da bi vladali. Kao što vlado Tito i takovi slični boljševici. Zapad funkcionira je to profesionalizam. Ljudi jesu egocentrični, se mijenjaju. I dinamika ideja pobjeđuje. Nije Google fantastičan zato što je najbolji kao kompanija, nego izabire najbolje ljude. Prvi princip zapada, onog koji dobro funkcionira je da izuzetni biraju bolje od sebe. Tako se pobjeđuje u sportu. Zato naše reprezentacije pobjeđuju ili izabiru najbolje igrače, uključujući strance prave Hrvatima. Najbolje korporacije pobjeđuju jer uzimaju najbolje, istreniraju ih i dovedu što god im treba. Onda dominirate planetarno. Nisam ja najbolji, što sam ja samo najbolji. Ja u svakom laboratoriju koje napravim dovedem još najbolje kolege znanstvenike. Sad radim jedan u Pekingu jer su sad momentalno Kinezi. Fantastični. Imaju ogromne novce, imaju najbolje mlade znanstvenike koji grizu. I zato imam novi laboratorij sada i u Pekingu. A ovdje u Hrvatskoj, gledajte, samo se grade vikendice od tog što su pretvorili novce iz socijalizma u neokapitalizam lošeg tipa. Oblizali su svaku stražnicu u Europi da bi radili nekritičnu euroasimilaciju i glavni lizator Sanader je sad demisionirao. Zašto? Pa zato što nije uspio. Nije uspio jer je od početka imao krivu strategiju. Je prvu stvar što naučite u inozemstvu da čovjek mora imati samopoštovanje i do kraja realizirati
svoje predispozicije, biti čestit kao Kristof, stručan do maksimuma koje mu je dan i komunikativan. To su tri kriterija, oni su pozitivni. I nakon toga, da biste zaživjeli u bolju zemlju, prvo morate odlučiti da li je ona naftna, kao što trenutno je, ili je turističko čista, zemlja znalaca. Plebiscitarno je hrvatski narod ovdje, a znam i planetarno, odlučio da će ovo biti čista zemlja, čiste vode, čistog zraka, čiste nezagađene hrane, gdje ćemo izbaciti JANAF i na duboke pruge naftu kompletno. Ovo će biti zemlja sunca, ljubavi, zdravlja. I umjesto da nam 1.300.000 ljudi sadašnjih zaposlenih drži proširenu naftu i petrokemiju, nekakvu prerađivačku industriju, kvazi industrijicu i kvazi turizam kojima traje samo 2 mjeseca. I gdje ova nacija još uvijek živi od naših donacija suprotno ono što kaže gospodin Mesić, jer samo iz Njemačke dolazi godišnje 750 miliona eura, što nam je 1000 eura po glavi. Što je više od svih predpristupnih fondova Europske unije od 1992. do 2007. Prema tome, vidite, kad nas se traži novce, tu smo. A naravno da ne dajemo sve novce koliko bi mogli, jer više nemaju ovi ovdje vjerodostojnost. Politička oligarhija ovdje nema vjerodostojnost. I to kažem u kameru, u ime cijele Hrvatske. I dalje, nemamo svoju nacionalnu banku. Sve su nam banke preuzeli, a morate imati rezervovan novac, pogotovo u ovoj krizi. Jest da imamo crkvu koliko toliko, jer smo Kristovi, 90%. Ali da bi zaživjeli taj pastoral, da bi zaživjeli najbolje talente ove nacije, nama treba vođa koji je vjerodostojan, ovi kandidati nisu, jer imaju svi isti mentalni sklop i ne vide novu ekonomiju. Ekonomija znanja vam je Google. Profit je do 1 milijun dolara po zaposlenom. Google koji je stvoren nakon ove sadašnje.